Poštovana gospodo, napominju da ugasite mobitel. Naša zemlja mila, stare slane djedovino, da bi vas da sretna bila. Današnje uručenje vojnih priznanja povodom obilježavanja Dana Hrvatskog ratnog zrakoplovstva i 30. obljetnice osnutka HRZ-a, prilika je da pripadnicima HRZ-a zahvalimo na častom obavljanju vojne službe i odanosti vojnom pozivu. Svim njima možemo i moramo svaki dan dokazivati i pokazivati kako smo dostojni njihove žrtve i kako nećemo iznevjeriti povjerenje koje nam je dato. U ovom kratkom filmiću pokazano je da je Hrvatsko ratno zrakoplovstvo od završetka Domovinskog rata uspješno vodilo manje i više složene sustave operativnog uprava. Od Pilatusa, Vela, Zlina, Kajove, Kanadera, Traktora do radarskog sustava FP-117. Danas, odnosno već sutra, slijedi nam prihvat i uvođenje u operativnu uporabu Black Hawk, vrlo tehnološki naprednog i zahtjevnog borbenog sustava. Sjećamo se i dana Domovinskog rata, kada je sudjelovanje pripadnika Hrvatskog ratnog zrakoplovstva bio primjer požrtvovnosti i ljubavi prema domovini. Način stvaranja našeg zrakoplovstva po mnogo čemu je jedinstven, jer smo ga stvarali gotovo ni iz čega. U sportske, poljoprivredne i školske zrakoplove sami smo ugrađivali oružni sustav, a herojskim djelovanjem iz tih modificiranih aviona, kao i odvažnim preletima zrakoplova na slobodnoj teritoriji Republike Hrvatske, naši su piloti podizali moral branitelja i održavali vjeru u pobjedu. S vremenom je Hrvatsko ratno zrakoplovstvo razvijalo svoje sposobnosti i širilo svoja krila, da bi vrhunac dosegao u borbenim operacijama oslobađanja naše domovine, u Bljesku i Oluji. Stožernog narednika Sinišu Tomaška. Vojni vjeroj. Stožednog narednika Miroslava Gregorinčića. Čast mi je i zadovoljstvo što sam danas ovdje sa vama. Prije svega čestitati vam svima vama koji ste sudjelovali ovih 30 godina u procesu stvaranja Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Film koji nas je podsjetio kako je to izgledalo samih 1991. godine, onih prvih dana, kada smo imali samo vjeru u to da ćemo jednoga dana uistinu imati silu iz zraka, silu bez koje niti kopnena vojska ne može imati svoju funkciju, isto tako niti ratna mornarica. Te tri sastavnice prvo su značajne za obranu Hrvatske vojske, tako da i njihov razvoj biti će ujednačen. Ne uvažujući, ne umanjujući njihov značaj u savezništvu, ne manjeći važnost njihovog aviona, odabrali smo Rafal i to smo učinili na jedan način na koji smo svi ponosni. Niti jedna informacija u tih 15 mjeseci nije izašla van. Iako je bilo raznih špekulacija u medijima, bilo je raznih, ja bih rekao, podrivanja cijeloga postupka kako se on ne bi uspješno završio. Ali uspješno završio. Na tome čestite svim vama. Uskoro primamo Black Hawk u sustav. Na nama su, unatoč ovim izazovnim vremenima, priča koja je vrlo značajna. Ne samo primiti zrakoplove, ne samo primiti helikoptere, nego uistinu podići i razinu naših znanja, vještina, infrastrukture i to ćemo učiniti.